Pa bila je dobra utakmica, teška, zanimljiva, bih rekao isto i dobro smo igrali 1-1, eto, mogli smo i mi pobijediti. Ima sada šansu za 2-1, ali sam falio, ali eto, to je tako, dobra utakmica bila i najbitnije da je sve prošlo bez ozljeda. I tri utakmice odigrali smo dobro za ovu fazu priprema i ja mislim da bi... Mislim da će svaka utakmica biti sve bolja i bolja. Bila je teška utakmica dosta, eto, bilo je malo i kiša pala i bio je možda malo i teži teren, jer navikli smo sad, dosta je bilo suho i nije bilo padalina uopće dok smo trenirali. Dosta je naporna utakmica bila, ali eto, mislim da možemo biti zadovoljni sa 1-1. Dosta dobro treniramo i da su nam puno bitniji u ovom trenutku trenizi nego utakmice. I mislim da kad nas trener počne osvježavati, da će to biti sve bolje i bolje. Sve tri utakmice smo odigrali, ja mislim da dosta dobro taktički stojimo na terenu i puno bolje svi igramo obranu i mislim da će biti sve bolje i bolje iz utakmice u utakmicu. Pa sigurno da će trener znati najbolje šta ćemo napraviti. Tu na trenizima puno radimo igru prema naprijed i da svi sudjelujemo u igri. Sigurno da kad budemo, što sam rekao, svježi, da će biti puno bolje i puno više akcija prema naprijed. I mislim da... Stvarno da ćemo poginuti do zadnje kola i dok god je titula u igri da ćemo se boriti. Hvala lijepo, puno sreće. Hvala.